dočekivao nas u novom tjednu koji je počeo doista odlično. Nakon dana i dana pesimizma opet se osjeća polet na kripto tržištu. I to ne bez razloga. Dobrodošli u dnevni pregled. Danas vam između ostaloga donosimo. Rast šansi da će Donald Trump nakon pokušaja atentata ponovno postati predsjednik SAD-a snažno pokrenuo tržište. Bitcoin skočio iznad 63 tisuće dolara. No razloga za optimizam ima još. Donosimo koji su sve, osim Trump faktora, mogući katalizatori održivog rasta. I analitičari složni. Lokalno dno je iza nas. Mike Novogratz na X-u izašao s bombom, odnosno vijesti da bi Kina mogla ukinuti svoju zabranu kripta u četvrtom kvartalu ove godine. Je li AFK Pepe novi notcoin? Predstavljamo projekt. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A od svih mogućih katalizatora koje smo spominjali proteklih dana i tjedana, najveći je ispao uho Donalda Trumpa, odnosno neuspjeli pokušaj atentata na bivšeg predsjednika i sadašnjeg predsjedničkog kandidata kojeg se odnedavno percipira kao snažno pro-kripto nastrojenog. Nakon što je u maniri par excellence showmana osjetio trenutak i onakav se krvav odhrvao tajnoj službi uz povike fight upućene publici, sumnje više ne bi trebalo biti, ako je i postojala. Po svemu sudeći, Trump će uzeti izbore u 11. mjesecu. A takav rasplet događaja tržište ocjenjuje pozitivnim u nadi za slabljenjem regulatornog pritiska na kompanije povezane s digitalnom imovinom, ali i jasnijom te poticajnijom legislativom za kriptoindustriju. BTC koji se od početka ovog mjeseca bori da ponovno preskoči 60k, odradio je to za vikend poput brzog vlaka. U trenu snimanja ovog videa trguje se oko 63 tisuće dolara, dok je prije tjedan dana cijena bila čak ugrubo 8 tisuća dolara manja. Nije isključeno da bi BTC privremeno mogao imati problema na rušenju ove razine, no naglasak je ovdje na privremenom. Jer oporavak koji čini se dobija na snazi nije samo rezultat Trump faktora, a tomu da je zamah koji bi mogao potrajati da pače pretvoriti se u uzlazni trend koji će dovesti do novog all-time high-a Bitcoina. Pa da vidimo koji su to dodatni razlozi. Prije svega Njemačka koja je u proteklih nekoliko tjedana izbacila 50 tisuća Bitcoina na tržište, ostala je bez svojih zaliha i tog prodajnog pritiska više nema. Zapravo, tržište je apsorbiralo tu količinu tešku cirka 3 milijarde dolara bez većih poteškoća i znatnijeg pada cijene BTC-a, pri čemu se vodeća kriptovaluta trgovala oko 58k. A to je zapravo jedan prilično jasan pokazatelj snage Bitcoina. Optimizmu doprinosi i povratak kupaca. Vraćaju se mali, vraćaju se institucije, vraćaju se američki spot BTC ETF-ovi koji su zabilježili 5 uzastopnih dana priljeva, inkasiravši više od milijardu dolara, a generalno su proizvodi za ulaganje u digitalnu imovinu prošli tjedan imali peti najveći tjedni priljev u povijesti u ukupnom iznosu od 1,44 milijarde dolara, dok su kitovi akumulirali više od 71 tisuću BTC-ova u istom periodu. Naravno, nedavni pad Bitcoina predstavljao je priliku za te velike i u pravilu dugoročne vlasnike da akumuliraju BTC unatoč kapitulaciji kratkoročnih vlasnika. Potom, održivi rast potiče i vjerovanje da su rudari kapitulirali s obzirom na pad hashrate-a na razine slične onima nakon kolapsa FTX-a. Drugim riječima, oni slabi, oni koji su postali neprofitabilni nakon halvinga su otpali i više ne bi trebalo biti značajnije prodaje Bitcoina s njihove strane, što dodatno utire put za potencijalni oporavak cijene. Nadalje, s prošlotjednim ekonomskim podacima iz Sjedinjenih Država, pogotovo indeksom potrošačkih cijena, koji signaliziraju moguće hlađenje inflacije, pa posljedično i smanjenje kamatnih stopa kasnije ove godine, kriptoindustrija bi trebala značajno profitirati. Nikako ne treba zaboraviti ni početak trgovanja spot Ethereum ETF-ova koje se očekuje ovaj mjesec. Dapače, neki su, poput Nate Gerasija, predsjednika ETF Store-a, izrazili uvjerenje o lansiranju već ovaj tjedan. Kako je Gerasi napisao na X-u, on nema konkretnih informacija da će se to doista i dogoditi, no jednostavno ne vidi razlog za daljnje odgode.
Naravno, još uvijek stabilnosti prijeti Mt. Gox i otprilike 9 milijardi dolara vrijedan Bitcoin koji će biti vraćen vjerovnicima te propale BTC burze. Iako je naivno misliti da neće biti barem djelomičnog uzimanja dobiti nakon više od 10 godina čekanja, sve je rašireni stav da bi ta djelomična rasprodaja mogla već biti uračunata u cijenu. Sukladno svemu ovome navedenom, kriptoindeks straha i pohlepe porastao je s prošlotjednih 25 bodova, što predstavlja ekstremni strah i najnižu razinu u 18 mjeseci na 52 i otišao u neutralno područje. A prije nego što nastavimo s vijestima, predstavljamo vam prvi GameFi i GambleFi projekt na tom blockchainu koji je sponsor današnjeg dnevnog pregleda. Projekt koji se trenutno nalazi u fazi presale-a zove se AFK Pepe i pokušava spojiti meme kulturu s hajpom kockanja i društvenih igara. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, jer kao što znate, kripto je riskantan, a pogotovo meme tokeni. Pa da vidimo o čemu se tu radi. Ono što prije svega treba reći je da AFK želi krenuti stopama dva mega uspješna projekta na tom blockchainu, čak i pokušati nadmašiti. Jer Ton se isprofilirao kao hit blockchain za razne mini aplikacije, a pogotovo tap to earn modele kao što su AFK-ovi uzori, Notcoin i rastuće popularni Hamster Combat. Notcoin je nakon lansiranja svog tokena naprosto eksplodirao, instantno uletio u top 100 kriptovaluta i postigao tržišnu kapitalizaciju od u jednom trenu preko 2,5 milijarde dolara. Hamster Combat pak broji oko 250 milijuna igrača, a kako će njegov token proći na tržištu, vidjet će se vrlo skoro. No da se vratim AFK-u. Dakle, AFK Pepe, kako pišu na svojoj stranici, nije samo fucking meme, već spaja meme narativ s kockanjem uz vrhunsku GameFi tehnologiju i sve to na omiljenoj platformi kripto zajednice, naravno Telegramu. Projekt se sastoji od društvene igre gdje igrači sudjeluju u brzim misijama i svakodnevnim izazovima za skupljanje AFK Pepe bodova. Ako dovedete prijatelje, naravno proširujete svoj utjecaj i povećavate svoju zaradu kako oni napreduju s vama. A također dobijate pogodnosti u pretprodaji tokena. Igri lako pristupate putem Telegrama. No ono što će biti perjanica projekta jest AFK Casino, koji će biti u rukama vlasnika AFK tokena i koji bi, kaže se na stranici projekta, trebao biti dizajniran za vrhunsko digen uzbuđenje. Kako će kasino izgledati, tek ćemo vidjeti, jer se sada projekt nalazi tek u prvoj fazi. Dakle, trenutno se radi na stvaranju zajednice, lansiranje AFK Pepebot, odnosno društvena igra na Telegramu. Počela je pretprodaja tokena i naravno PR te marketing. U drugoj će se fazi marketing intenzivirati, radit će se na razvoju kasina i globalnog licenciranja, a igrači postojeće igrice dobit će svoje nagrade. Treća faza donosi lansiranje AFK tokena na DEX-ove, pokretanje kasina i dijeljenje profita od poslovanja istog svim AFK holderima kroz staking i buybackove. Dakle, prvenstveno kroz staking većina potencijalnog prihoda kasino proizvoda bit će raspodijeljena ulagačima u tokene. Sve u svemu, ako posao krene dobro, zvuči prilično interesantno. Na službenoj stranici projekta naći ćete detaljan white paper, pa možete zaroniti i dodatno proučiti sve detalje koji vas eventualno zanimaju. Tu su doista precizno obrazloženi svi aspekti. Od uvodnog dijela preko analize tržišta u kojem se objašnjavaju prilike, ali i izazovi poput onih regulatornih, pa do opisa AFK Pepe Casino ponude i integracije tokena s GameFi-om. U white paperu elaborirani su i tehnički detalji, odnosno arhitektura platforme, cross-chain funkcionalnosti i njezine prednosti. Potom se navode razlozi zašto je odabran baš Ton blockchain, prikazan je roadmap, tokenomija, GameFi i GambleFi komponente, da bi se završilo najavom AFK Pepe NFT-ova i airdropova. Sam AFK token je pak zamišljen ne samo da omogućuje sudjelovanje u online kockanju, već i vlasništvo, odnosno dio vlasništva u budućem kasinu, pretvarajući online kockanje u fenomen koji pokreće zajednica. Što se tokenomije tiče, ukupna količina je postavljena na 420 milijuna 690 tisuća komada. Na presale otpada 35%, po 10 ide za nagrade za staking, likvidnost na DEX-ovima i nagrade zajednici, za setup kasina je predviđeno 15 i za marketing 20%. Sve u svemu korektno.
Treba reći kako, iako nije navedeno u roadmapu, postoje nagađanja da se tim sprema i za lansiranje tokena na centraliziranim burzama, što je naravno odlična stvar. AFK Pepe token možete kupiti putem linka na službenu web stranicu koja se nalazi u opisu ovog videa, a koristeći Toncoin, Sol, Ether, BNB ili USDC. Sve u svemu, ambicije tima iza ovog projekta su velike i iako bi oni htjeli nadmašiti svoje uzore, kada bi uspjeli postići samo djelić popularnosti Notcoina ili Hamster Combata, kupnja AFK tokena za trenutnih $0.007 bila bi odlična prilika. E sad, hoće li uspjeti, to je velika nepoznanica. Pa da se još malo vratimo Trumpu. Na oduševljenje dobrog dijela kripto zajednice, a prije svega Bitcoinera, Donald je potvrdio da će pokušaju atentata unatoč prisustvovati BTC konferenciji u Nashvilleu, kao što je to bio ranije i najavio. U svojoj poruci na X-u, David Bailey, organizator konferencije, izjavio je da je upravo razgovarao sa Trumpovim timom i da je bivši predsjednik bio dobrog raspoloženja. Bailey je dalje dodao da je Trump bio uzbuđen što će ih sve vidjeti u Nashvilleu i održati govor koji će se čuti diljem svijeta. I doista, mogao bi to biti novi moćni pokretač tržišta, pogotovo ako će se Trump dotaknuti nekih svojih konkretnih budućih kriptopolitika. Naravno, ako ih ima. A brojna su nagađanja i da je nakon ovog vikend rasta lokalno dno cijene Bitcoina sada formirano i da se definitivno ide prema uzlaznom trendu, prema novom rekordu svih vremena. Samson Mao, poznati zagovornik BTC-a, sada očekuje da vodeća kriptovaluta nikada više neće pasti ispod razine od $60,000. U konačnici vjeruje da će dosegnuti nevjerojatnu cijenu od $1,000,000, pa čak i premašiti. U tweetovima objavljenim ranije ove godine, Mao je podijelio svoje očekivanja da će BTC porasti na spomenutih $1,000,000, ako ne sljedeće godine, onda vrlo uskoro u svakom slučaju. No ajmo mi na neke malo realnije i kratkoročnije prognoze. Iz Matrixporta predviđaju da će se aktivnost kupnje BTC-a održati dulje razdoblje, što ga čini manje ovisnim o makroekonomskim događajima. Prognoza je došla kao odgovor na više od $1,000,000,000 priljeva u spot Bitcoin ETF-ove u tjedan dana, kao što sam rekao i ranije. Priljevi ETF-ova bili su usko povezani sa smanjenjem inflacije i usporavanjem tržišta rada u Sjedinjenim Državama. Popularni analitičar Rekt Capital kaže pak da se bikovska divergencija u potpunosti odigrala i da je Bitcoin konačno probio svoj 1,5-mjesečni silazni trend. On predviđa da je BTC spreman za pokretanje novog rasta iznad $65,000. Into the Block, tvrtka za kriptoanalitiku, primijetila je da je vodeća kriptovaluta vratila razinu podrške od $62,000 nakon snažnog vikenda. Iako je otpor iznad jak, dovoljan bikovski zamah može spriječiti pritisak prodaje. Ovo vraćanje ključne razine podrške je značajno, što ukazuje na snažan kupovni interes i potencijal za daljnju aprecijaciju cijena, kažu analitičari te tvrtke. A potencijalna bomba možda bi uskoro mogla doći iz Trumpovog omiljenog vanjskopolitičkog neprijatelja, naravno Kine. Naime, izvršni direktor Galaxy Digitala Mike Novogratz na nezaobilaznom je X-u izašao s porukom da bi Peking mogao ukinuti svoju zabranu kriptovaluta u četvrtom kvartalu ove godine. Novogratz piše da je čuo ove informacije dva puta u proteklim tjednima, sugerirajući da bi to mogla biti velika stvar za kriptosvijet, ako su točne. I to je istina. Da podsjetim, prije nekoliko godina Kina je bila ključno središte za rudarenje i trgovanje kriptovalutama. Ali stav vlade prema industriji s vremenom je postajao sve strožiji. 2013. Peking je zabranio financijskim institucijama sudjelovanje u Bitcoin transakcijama. Nakon toga uslijedio je niz regulatornih radnji namijenjenih usporavanju širenja tržišta kriptovaluta. 2017. Kina je zabranila inicijalne ponude kovanica, odnosno ICO-ove, i zatvorila domaće kriptomjenjačnice. Represija spram kripta nastavila se 2021. s potpunom zabranom kriptorudarenja i svih povezanih transakcija. No, unatoč strogim propisima, potražnja za kriptovalutama u Kini ostala je velika. Mnogi kineski korisnici pronašli su alternativne načine za stjecanje i trgovanje digitalnom imovinom, često pribjegavajući inozemnim razmjenama i crnim tržištima.
ali nedavna izvješća pokazuju da kineska vlada možda preispituje svoje stajalište o kriptovalutama. Ako Kina ponovno uđe na kripto tržište, to bi moglo potaknuti veliki uspon jer bi značilo milijarde i milijarde dolara svježe kapitala, pojedinaca i institucija koji doma jednostavno nemaju u što uložiti. Nadalje, osim što bi prihvaćanje kripta moglo učvrstiti poziciju Kine u globalnom krajoliku finteka, da se nešto kuha pokazuje i primjer Hong Konga. Kao što je poznato, unatoč narativu da se u Pekingu boje odljeva kapitala iz države ako se otvore prema kriptu, pogotovo s obzirom na trenutnu gospodarsku situaciju u državi, koja, najblaže rečeno, nije sjajna, Hong Kong je potpuno usvojio digitalnu imovinu koja je postala legitimna klasa u toj kineskoj zasebnoj administrativnoj jedinici. Brojne su nagađanja da je dozvoljavanje kripta ondje upravo prvi korak prema ukidanju zabrane u kontinentalnoj Kini. I tako smo s Kinom stigli do kraja prvog ovotjednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!